Dakle, imamo pred nama 3 zakona odnosno izmjene i dopune zakona. Što se tiče izmjena i dopuna Kaznenog zakona, ovo su 9. izmjene i dopune Kaznenog zakona, a u prijedlogu zakona se navodi da se one predlažu u smjeru suzbijanja nasilja u obitelji i nasilja nad ženama te jačanja zaštite žrtava predmetnih kaznenih djela. To se nastoji postići posebice kroz definiranje rodno utemeljenog nasilja nad ženama u Članku 87. stavak 32. kao rodno utemeljeno nasilje nad ženama označava se nasilje usmjereno na ženu zbog toga što je žena ili koje nerazmjerno pogađa žene. Takvo postupanje uzet će se kao otegotna okolnost ako ovim zakonom nije izričito propisano teže kažnjavanje. Uvodi se i posebno kazneno djelo teško ubojstvo ženske osobe za koje će biti zapriječena kazna zatvora od najmanje 10 godina do dugotrajnog zatvora, pa se tako Člankom 111a. predlaže odredba tko počini rodno utemeljeno ubojstvo ženske osobe kaznit će se kaznom zatvora od najmanje 10 godina ili kaznom dugotrajnog zatvora. Pri utvrđivanju kaznenog djela iz stavka 1. ovog članka uzet će se u obzir da je djelo počinjeno prema bliskoj osobi, osobi koju je počinitelj već ranije zlostavljao, ranjivoj osobi, osobi koja se nalazi u odnosu podređenosti ili zavisnosti ili je djelo počinjeno u okolnosti spolnog nasilja ili zbog odnosa koji žene stavlja u neravnopravan položaj ili da postoje druge okolnosti koje upućuju da se radi o rodno utemeljenom nasilju. Mi u Klubu zastupnika Socijaldemokrati pozdravljamo namjeru predlagatelja daljnjeg jačanja politike nulte tolerancije na nasilje. Predložene zakonodavne izmjene vezano za nasilje nad ženama i intenciju zakonodavca da uvede femicid kao zasebno kazneno djelo u Kazneni zakon, ali onda je trebalo i kazneno djelo i nazvati femicid. Podsjećamo da smo kao Klub zastupnika Socijaldemokrati još krajem 2021. godine uputili u zakonodavnu proceduru u Hrvatskom saboru Prijedlog zakona o izmjeni Kaznenog zakona u kojem bi se uveo femicid kao kazneno djelo počinjeno od strane muškarca nad ženom motivirano njezinim spolom i mizoginijom. Međutim, Vlada RH 5. siječnja 2022. dala negativno mišljenje na taj naš prijedlog uz obrazloženje da predmetna dopuna ne predstavlja nikakav novi sadržaj u odnosu na važeći Članak 87. stavak 21. Kaznenog zakona. Ali očito Vlada nije mogla zatvoriti oči nad poražavajućom činjenicom da je RH u EU na 3. mjestu po broju femicida na broj stanovnika, da je u 2023. ubijeno 9 žena, a u posljednjih 20 godina čak 400 žena. U 2022. ubijeno je 13 žena od 27 evidentiranih ubojstava, u 12 slučajeva ubojstva ženskih osoba ubojice su bili bliski žrtvama supružnici, izvanbračni ili bivši partneri. Ovim izmjenama i dopunama Kaznenog zakona zaoštravaju se zakonske kazne zatvora kod kaznenog djela silovanja iz Članka 153. stavka 1. i 2. Kaznenog zakona na 3 do 8 godina, a za silovanje uz uporabu sile ili prijetnje na 5 do 12 godina. Zaoštrava se što dakako pozdravljamo. Zaoštrava se i kaznena politika kod teškog kaznenog djela protiv spolne slobode iz Članka 154. stavaka 1. sa 3 do 10 godina, 5 do 12 godina što također pozdravljamo. Dobro je da se uvodi nezastarijevanje kaznenog progona iz Članka 81. Kaznenog zakona i nezastarijevanje izvršavanja kazne zatvora iz Članka 83. Kaznenog zakona za kazneno djelo teškog ubojstva ženske osobe iz Članka 111a. Kaznenog zakona i teška kaznena djela spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djeteta iz Članka 166. Kaznenog zakona. Izmjena posebnog minimuma kazne zatvora za kazneno djelo silovanja iz Članka 153. stavka 1. Kaznenog zakona rezultirat će nemogućnost izricanja rada za opće dobro iz Članka 55. Kaznenog zakona za ovo kazneno djelo što također pozdravljamo. Smatramo da je adekvatno uvođenje udaljenosti od 100 metara kao minimalne udaljenosti koju sud može odrediti prilikom izricanja sigurnosne mjere zabrane približavanja, uznemiravanja ili uhođenja, a ispod koje se osuđenik ne smije približiti žrtvi, drugoj osobi ili grupi osoba odnosno mjestu određenog sigurnosnom mjerom i da bi se time mogla ostvariti svrha sigurnosne mjere. Bez obzira što se ova Vlada oglušila na prijedlog Kluba zastupnika Socijaldemokrati za uvođenje femicida u Kazneni zakon, pa smo tako izgubili 2 godine dragocjenog vremena u kojem se možda moglo spriječiti koje rodno utemeljeno ubojstvo ženske osobe odnosno femicid,
podržavamo ove izmjene i dopune Kaznenog zakona koje se odnose na borbu protiv rodno utemeljenog nasilja, posebice rodno motiviranog ubojstva ili femicida. Ovo mora biti jasna poruka svima onima koji smišljaju počiniti rodno utemeljeno ubojstvo ženske osobe da ih čeka kazna zatvora od najmanje 10 godina ili kazna dugotrajnog zatvora, a kazna dugotrajnog zatvora ne može biti kraća od 21 niti dulja od 40 godina. Ali nije dovoljno samo normativno zaoštriti kaznenu politiku protiv rodno utemeljenog nasilja ako te izmjene zakona ne budu pratile adekvatne edukacije svih onih policijskih službenika, socijalnih radnika, psihologa, sudaca, državnih odvjetnika koji su uključeni u sprječavanje i kažnjavanje rodno utemeljenog nasilja. Nužno je preventivno djelovati putem kampanja koje treba financirati iz proračuna kako bi osvijestili građane da ne smiju zatvarati oči pred rodno utemeljenim nasiljem u svojoj blizini te da svako takvo nasilje treba prijaviti. Za borbu protiv rodno utemeljenog nasilja nad ženama, a osobito u borbi protiv rodno utemeljenog ubojstva ili femicida uz izmjene zakonskih odredbi nužna je ujednačena pravosudna primjena zakonskih odredaba uz prevenciju i edukaciju u sprječavanju rodno utemeljenog nasilja i femicida. Treba ukazati da je u praksi u odnosu na odmjeravanje i izricanje kazni u slučajevima nasilja nad ženama i nasilja u obitelji problem blaga penalna politika tj. minimalne uvjetne kazne za cijeli niz kaznenih djela od teških tjelesnih ozljedi, prijetnji, nasilja u obitelji, nametljivog ponašanja do seksualnog uznemiravanja. Bez obzira što odredbe članka 47. Kaznenog zakona predstavlja temelj za određivanje izbora vrste i mjere kao opći institut kaznenog prava za sva kaznena djela kroz ujednačavanje sudske prakse treba izbjegavati takvu blagu penalnu politiku. Sankcije moraju biti učinkovite, razmjerne i odvraćajuće kako bi se postigla svrha kažnjavanja. Kao jednu od okolnosti koju sud uzima u obzir prilikom odmjeravanja kazne, članak 47. Kaznenog zakona, predlaže se izričito propisati i posljedice koje je pretrpjela žrtva i dalje zadržavajući da predmetna okolnost može utjecati na to da kazna bude veća ili manja u granicama propisane kazne. Bilo bi dobro da u praksi posljedice koje je pretrpjela žrtva ne budu samo okolnost koja će utjecati da kazna bude manja. Pravobraniteljica za ravnopravnost spolova već godinama u svojim godišnjim izvješćima upozorava kako ključ unapređenja sustava suzbijanja nasilja pred ženama ne bi trebao biti samo u čestim izmjenama zakona već primarno u kontinuiranoj i sveobuhvatnoj edukaciji policije i pravosuđa te u obrazovanju društva na svim razinama o pogubnosti takve vrste nasilja. Posebno ističemo da je kroz savjetovanje sa zainteresiranom javnošću upozoravano od mnogih sudionika da zakonodavnim izmjenama koje je bio cilj suzbijanje nasilja prema ženama ni ovoga puta nisu obuhvaćene izmjene koje se odnose na kazneno djelo prostitucije. Hrvatska i dalje nema sveobuhvatni strateški dokument kojim su obuhvaćeni svi oblici nasilja prema ženama, a Kazneni zakon ne sadržava čak ni odredbu čiji je cilj smanjenje potražnje za prostitucijom. Unatoč međunarodnim i europskim standardima ljudskih prava žena, prostitucija i nadalje u Hrvatskoj nije priznata kao forma nasilja prema ženama. Radi toga su nužne izmjene Kaznenog zakona u dijelu koje se odnosi na kazneno djelo prostitucije iz članka 157. na način da se osigura nekažnjivost osoba u prostituciji i kažnjavanje svodnika, trgovaca ljudima i kupaca seksa. Podsjećamo da je prostitucija oblik nasilja prema ženama i djevojčicama. Ogromna većina osoba u prostituciji su žene i djevojčice, dok su ogromna većina svodnika i kupaca seksa muškarci. Demokratska društva imaju za cilj ostvariti načelo ravnopravnosti između žena i muškaraca. Ta ravnopravnost postiže se među ostalim potpunim odbacivanjem ideje da su žene i djevojčice roba koju se može kupiti, prodavati i seksualno iskorištavati. U ovim izmjenama propuštena je prilika da se na taj način regulira kazneno djelo prostitucije. Jučer je na Odboru za pravosuđe pučka pravobraniteljica ponovo istakla da je trebalo u ovim kaznenim izmjenama regulirati i kaznenopravnu odgovornost kod nasilja nad starijim osobama, što je česti slučaj u našem društvu. Osim toga, ovim kaznenim djelom je uvedeno i napuštanje životinja kao prvi puta kazneno djelo, što također pozdravljamo, ali smatramo da bi i
borbe koje organiziraju određene osobe i kojem sudjeluju životinje trebalo također sankcionirati. A sada o onim odredbama iz prijedloga zakona o izmjenama i dopunama Kaznenog zakona kojima se Klub zastupnika Socijaldemokrata oštro protivi. Naime, ovim izmjenama i dopunama Kaznenog zakona uvodi se novo kazneno djelo dodano članku 307a. neovlašteno otkrivanje sadržaja izvidne ili dokazne radnje kojim se propisuje da će se pravosudni dužnosnik ili državni službenik u pravosudnom tijelu, policijski službenik ili dužnosnik, okrivljenik, odvjetnik, odvjetnički vježbenik, svjedok, vještak, prevoditelj ili tumač koji tijekom prethodnog kaznenog postupka koji se na temelju zakona smatra nejavnim neovlašteno otkrije sadržaj izvidne ili dokazne radnje s ciljem da ga učini javno dostupnim kazniti kaznom zatvora do 3 godine. Počinjenje, pomaganje ili poticanje kaznenog djela iz stavka ovog članka ne može ostvariti onaj tko obavlja novinarski posao. Neupitno je da je predložena odredba članka 307a. neovlašteno otkrivanje sadržaja izvidne ili dokazne radnje udar na medijsku slobodu, javni interes, osobito u koruptivnim kaznenim djelima kojima su uključeni dužnosnici na najvišim funkcijama javnopravnih tijela i osobe povezane s njima. Obzirom da informacije koje su od interesa za javnosti cure, osobito kad se radi o sadržajima izvidnih ili dokaznih radnji u kojima su obuhvaćeni najveći dužnosnici u Vladi, jasno je da se ovaj prijedlog odredba članka 307a. donosi upravo da bi se stvorio sanitarni prostor oko novinara jer se niti jedan pravosudni dužnosnik ili državni službenik u pravosudnom tijelu, policijski službenik itd. neće usuditi u kaznenom postupku neće usuditi dati informaciju novinarima iz nejavne, izvidne ili dokazne radnje jer mu je zapriječena kazna zatvora do 3 godine. Budući da je i do sada bilo na raspolaganju provođenje disciplinskog postupka u okviru pravosudnog ili policijskog sustava protiv osoba koje su davale neovlaštene informacije, uvođenje kaznene odgovornosti za neovlašteno otkrivanje sadržaja izvidne ili dokazne radnje može biti motivirano željom vladajućih da se u predizborno vrijeme niti jedna koruptivna afera u kojoj bi bili uključeni visoki dužnosnici vladajućeg HDZ-a ne bude medijski popraćena. To je udar na slobodu medija, udar na javni interes. Javnost ima pravo kroz slobodu medijskog djelovanja i izvještavanja saznati informacije od javnog interesa, posebice kad se radi o osobito teškim kaznenim djelima ili kad se kao okrivljenici pojavljuju javne osobe, a posebno nositelji visokih političkih dužnosti u izvršnoj vlasti poput ministara pa i samog predsjednika Vlade. Isto se odnosi na načelnike, gradonačelnike, župane. Štura službena policijska priopćenja ne mogu zadovoljiti javni interes, osobito kad se pokušavaju neki postupci visokih dužnosnika sakriti od javnosti ili zataškavati. Jučer smo na Odboru za pravosuđe saznali da u DORH-u čak imamo i glasnogovornike. Da li ste vi ikad vidjeli nekog glasnogovornika iz DORH-a da se obratio javnosti? Budući da je predložena odredba članka 307a. udar na slobodu medija, na javni interes i demokratizaciju društva, Klub zastupnika Socijaldemokrata neće moći podržati ovaj prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Kaznenog zakona. Hvala lijepa.